Welcome everybody to another episode of the Language Show. Today we're going to see how well speakers of other Slavic languages can understand the Croatian language. Let's meet the guests of today's show. Hi, my name is Andrija. I come from Croatia, from the region of Međimurje. I speak English and German. Hello, my name is Boris. I'm from Bulgaria. I speak a little bit of French and Spanish, but no other Slavic languages. Hi, my name is Neda. I'm from Bulgaria. I live in the UK. I speak Bulgarian, English, Russian, Spanish, a little bit of Japanese, and a tiny bit of German. But as far as Slavic languages go, just Russian and Bulgarian. Here's how today's episode will work. We've got two Bulgarians with different language backgrounds. They both speak other languages, but neither of them has formally studied Croatian. We'll start with a fast-paced lightning round. Each participant has 90 seconds to guess as many Croatian words as possible. The one who gets more right will move on to round 2, where they will be joined by a speaker of another Slavic language. In round 2, there is more time to ask questions and interact with the Croatian speaker, and the difficulty level will increase. Let's start with Boris. To je stvar koja se nalazi na zgradi, na kući, staklena je, gledaš kroz nju van. Prozorec? Da. Druga riječ je, to je tekućina koju daje jedna životinja, krava, bijele boje, pije se, može se... Mljeko? Da. Treće je nakit, vrsta nakita, okrugla, stavlja se na prst, obično je zlatno. Prsten? Da. Četvrto je povrće, crvene boje, okruglo, mekano, ima puno koščica unutra, slatkastog okusa. Следваща дума? Raste u vrtu, jako je često, može se kupiti u svakom supermarketu, dućanu. Плод? Ne, može biti da nije povrće, neki vele da je i voće. Znači crveno, okruglo. Tomat? Da. To je... Dakle, u prirodi se nalazi, šećemo kroz to, puno je zelenila, puno je drveća. Okay, so time is up. You got 4 words, Boris, this time around, so that's good. That's a good result. But now let's see how Neda is going to do here, and if her Russian helps a little bit in this case. Let's go. Nalazi se na kući, na zgradi, stakleno je, kroz to se gleda van iz kuće, iz zgrade. Prozorec? Da. Drugo je tekućina koju daje krava, bijele boje, pije se obično. Mljeko? Da. Treće je vrsta nakita, obično zlatno, okruglo, Gribno? stavlja se na prst. A prsten? Da. Četvrto je povrće, okruglo, crveno, slatkastog okusa, puno... Jabolko? Ne, puno sjemenka, mekano iznutra. Jagoda? Ne. Čereš? Povrće. Ne voće. Okruglo i crveno. I mekano. Pas. Često je... Dalje je... U prirodi se nalazi, u gradovima puno je zelenila, možeš šetati kroz to, dakle puno drveća ima. Pas. Sljedeća riječ, oblačiš kad je vani hladno, ima duge rukave. Jake? Pullover? Ne. Žiletka? Ne. Okay, time is up. And Neda, you got 3 words in Croatian. So that's impressive, but not as impressive as Boris's result, because he got 4 words. So that's interesting that both of you kind of tripped over a tomato.
Like you just Oh, you couldn't get it for some reason. I understood the prompt. I just couldn't think of a tomato. But I understood what he was saying. There was a vegetable and it was red. I just didn't think of a tomato. Yes. So, Boris, what about your experience with Croatian? It was much easier than Polish. So I understood most of the things. I didn't get the vegetable part. I thought it was a fruit at first, and then That threw you off. That threw you off. But that's great. So just for the records, Andrea, if you could read all the words that we went through in this challenge in Croatian. Okay, so the first one is prozor, window, mlijeko, milk, prsten, ring, rajčica ili paradise, tomato. The next one is park. So I think I explained it kind of badly. The next one is kaput, coat. Kaput, palto, right? Kaput, yes. so didn't Neda get this one? I got all of them up to ring, I think. You said yake. Oh, yeah, I said yake, yeah. Okay, so that's good. So, Neda, you got an extra point. Not extra, you actually earned it. So you also got 4 points. We just had a different translation of it in our record. Oh. On our list. We had palto. Oh, okay. Yeah. They're similar enough, yeah. So that threw us off. But that's great. So both of you got 4 points. And now we can move on to round 2. And in the second round, we're going to be joined by a speaker of another Slavic language. Dobrodošli na Language Show. Поздравлямо Константина. Добрый вечер, меня зовут Константин, я из Казахстана. Мой родной язык русский, но также в разной степени я говорю по-английски, немецки и казахски. Moj zadatak je objašnjavati riječi, najbolje što znam, a sudionici moraju pogoditi riječi koje ja objašnjavam. Dakle, počinjemo sa prvom riječi. To je sprava koja se nalazi na dječjem igralištu. Djeca se posjedaju u nju, njišu se, to je zabava. Dakle, naprijed, natrag, obično je sastavljena od metalnih cijevi i ima pokretne dijelove koji se njišu, ima sjedalo gdje dijete sjedi, mogu također i odrasli koristiti. Dakle, na dječjem igralištu se nalazi metalno i miče se naprijed natrag. Roditelji obično njišu djecu u tome. Može biti i umanjeno u domu, gdje se bebe stavljaju isto, njišu se unutra da se umire dok plaču, dok su nervozne. Da li imate pitanja možda? Za какво služi? Za igrari služi? Da. To je igračka, ali velika igračka. Na igralištu, vani, u prirodi, znači vani, ali može biti i u domu, u kući. Это что-то всегда металлическое, или это может быть также из деревянных частей, из веревок? Не разумеем. Это что-то всегда из металла? Да. Или бывает из дерева? Može biti iz drva, može biti i drvena, može biti i metalna. Веревки там бывают? Не разумеем. Может быть, кто-то сможет перевести веревку на другой язык? Може, Neda? Ne sam sigurna kakva je verevka. Miče se, njiše se. Ne koristim namjerno korijen riječi jer bi vam to pomoglo. Аз имам въпрос. Тази играчка голяма ли е или е малка? Velika. Veća i od odraslog čovjeka, ali njezin dio, sjedalica, gdje dijete ili odrasli sjedi je manje i taj dio se njiše. Я думаю, у меня есть догадка. Аз имам един въпрос. Когато децата го използват, те във въздуха ли са?
Не Тоест, разумем. движат ли се във въздуха, когато го използват? Не диже се, миче се напред-натраг, нише се. Добре, може и да имам идея, може би. Boris? И аз имам идея. Mhm. Я думаю, что это качели, A dlaczego? чтобы дети на улице качались, то есть, соответственно, из металла или из дерева, или из веревки, такая большая штука, которая стоит возле дома, во дворе, и дети на ней качаются, взрослые их страхуют. Boris? Аз имам две предположения. Доколкото разбрах от последната част, се ходи от едната страна на другата, затова предполагам привилка. А, Mhm. Аз се чудих между люлка и пързалка и затова питах дали е в въздуха. Той каза не и затова реших, че трябва да е пързалка. Не знам, виждате ли се? Не се вижда. Невидимо. I will add it вижда. later. Mhm. Окей, пързалка мисля, че е. Odgovor je ljuljačka. Swing in English. So like swing for children on the playgrounds. I krećemo na iduću riječ. Iduća riječ, to je životinja. To je domaća životinja na 4 noge, daje mlijeko, ima rogove, ima prilično specifične oči, kvadratne zjenice ima, ima specifičan miris toga sira i mlijeka koje dolazi od nje. Jede travu, bilje, nije opasna. Dakle, može biti i ne mora biti nužno na farmi, može biti i doma u dvorištu, ali uglavnom se nalazi na farmama. Ima kratku dlaku, ne znam, imate pitanja? Аз нямам. Насколько большое, насколько великое животное? Velika je kak pas, evo. Nije prevelika, manja od konja i krave. То Има. есть меньше человека? Je. Есть идея, да. Аз имам въпрос. Използва ли се за вълна? Правят ли се дрехи от нея? Ne razumijem. Дали се използва, за да се прави плат и дрехи от нея? От козината. Sve daje mlijeko i od tog mlijeka se isto radi sir i ima poseban miris. Mhm. Može se nalaziti i u planinama, to je malo drugačija vrsta životinja, ista je vrsta, ali hoda po planinama, ima velike rogove i po strmim površinama može hodati i ima ispred svoga imena još prefiks, ali u biti je ista životinja. Može se i u zoološkom vrtu naći, ali to je više domaća životinja. Može biti i u divljini. Molim vas da napišete vaše odgovore na papir i da prezentirate. Konstantin. Я думаю, что это коза. То есть это такое животное меньше человека, которое дает молоко, у которого есть большие рога. Из этого молока делают сыр. Я так понял еще из объяснения, что у этого животного странные глаза, такие особенные глаза. Ну вот. Аз предположих овца по същите причини. Не знам дали ще се вижда. Добре. Аз насъщно напипах коза. Чудих се основно между крава и коза,
И щях да кажа крава, докато той не каза, че е по-малко на размер и че основно по рогата и по млякото стигнах до коза и че го има в някои планини. Съм виждала кози над странни ъгъли по планини. Ok, zanimljivo. Dakle, Boris nije pogodio, nažalost. Konstantin i Neda su pogodili. Po chorwacku jak będzie? Isto koza. Koza, da. Dobrze. Sljedeća riječ je jedno voće, crvene boje, slatko je, ima isto puno sjemenki, sitnih sjemenki koje se ne osjete dok se to voće jede. Veličine je veličine oraha, veličine ok, nisam smio pokazivati. Obično se kupuje na tržnici, u dućanu, nije rijetko, nije egzotično voće. Dakle, raste u šumi van šume i može biti i manja kao divlja. Divlje to voće je manje, puno manje. Jede se s šećerom u Hrvatskoj, dakle, može se prelijati s čokoladom. To je, eto, mislim da imate питanja. Само един въпрос. Каза, че не е екзотично, нали? Nije egzotično. Не е екзотично, добре. Često voće, jede se u jesen, valjda. Это, получается, это фрукт или овощ? Voće. Овощ, получается. Frukt. Фрукт. Окей. Ja. И это, получается, он растет в лесу? Ne razumijem. В гората ли расте? Gdje raste? Къде расте? Gdje? В гора? U travi, nisko. Može rasti i u vrtu, može se uzgajati, može biti divlja. Jede se kao desert, može biti tak sa šećerom, a može biti prelijano s čokoladom. Slatko. Аз имам идея. Он растет, они растут по одному или в гроздьях вместе по много? Pa više ih raste. V grozdjah više ih ima. Nisu pojedinačne. Из этого делают вино или какие-то алкогольные напитки? Ne. Nije grozdje. Crvene boje, male i više ih raste, slatke su, mogu biti divlje. Evo, ponavljam se. В этих плодах одна косточка или много косточек? Mnogo, ali male. Ага. Dok ih jedeš, ne osjećaš koštice, sjemenke. А какой размер, насколько большой, малый фрукт? Насколько он малый? Mala je. Mogu biti i veće, ali uglavnom su male. Evo, promjera 2 centimetra. С размер на орех, каза по-рано. Veličine oraha, da. Это ягода? Is that your final answer? Da li je to vaš konačan odgovor? Нет, это ягода, это же тип. Это как фрукт, овощ, ягода. Это тип. Это не ответ еще. Nisam sad opet razumio. Ok, zapišite onda svoje odgovore i prezentirajte i objasnite što ste razumjeli. Može, Konstantin? Ну, я предполагаю, что это малина. Это такая ягода, я так понял. То есть это... Я вообще понял, что это фрукт, но мне не идет на ум никакой фрукт, который
такой маленький, с много косточек, то есть я думал, что это ягода, и на ум мне пришла малина. Окей, Борис. Аз мисля, че това е ягода. Ставаше дума за малък червен плод, който расте близо до земята. Яде се за шоколад. Няма костилка, има малки семенца. Горе-долу това разбрах. Неда? Аз също веднага си помислих за ягода, защото е плод, червен на цвят, има много мънички костилки, яде се с шоколад. Тоест аз бързо го разбрах. Беше интересно, защото Константин каза ягода, на български ягода е ягода, на руски това е по-като berry. И оттам стана леко объркване. Окей. Odgovor je jagoda, na hrvatskom isto jagoda. Dakle, Boris i Neda su pogodili točno. Konstantin, nažalost, nije. To su bile sve riječi koje smo imali i s ovime završavamo izazov.